Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u Zoom. Danas ćemo razgovarati o hrvatskim obrtnicima, točnije kako im idu njihovi poslovi, ali što je sve radi Hrvatska obrtnička komora. A u studiju pozdravljam upravo predsjednika Hrvatske obrtničke komore, gospodina Dalibora Kratkohvila. Lijepi vam pozdrav i dobrodošli. Dobar dan, lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, na samom početku, vi ste praktički novo izabrani predsjednik. Koliko ste sad dugo na funkciji? Pa evo, ako začnemo od 8.11. 6 mjeseci. Kakvo ste stanje zatekli u samoj komori? Gledajte, Hrvatska obrtnička komora već traje, ako ćemo obnoviteljsku skupštinu, 1994. godine, kada je uredbom predsjednika Republike Hrvatske onda Franje Tuđmana zgrada Matice hrvatskih obrtnika vraćena u vlasništvo hrvatskih obrtnika i situacija u obrtništvu je pozitivna. Mi imamo svakodnevno kontinuirani rast obrta, novo otvorenih obrta u Hrvatskoj i situaciju samo našoj krovnoj organizaciji, ali i svim nižim razinama, kad to kažemo niže razine, to je naših 112 udruženja maltene u svim gradovima Republike Hrvatske i 20 županijskih organizacija. Broj članova koliko je trenutno? Trenutno smo s 1. svibnjem premašili brojku od 105.000 članova i intencija da taj broj konstantno raste. Stalno se nešto priča da obrtnici u Hrvatskoj sve teže i teže rade, da se zatvaraju mnogi obrti, što zbog inflacije, što zbog nedostatka samog novca. Evo što obrtnici kažu iz prve ruke. Pa, nije točan podatak, ali mi imamo kontinuitetu rast negdje na godišnjoj razini otprilike 6%, što je više od zatvorenih obrta. Ljudi danas u Hrvatskoj, s obzirom da su nestali veliki industrijski giganti po cijeloj Hrvatskoj, odlučuju svoju sudbinu svoje egzistencije uzeti u svoje ruke i naravno upuštaju se u neku vrstu poduzetničkih voda. Da li je to bio obrt ili neki drugi oblik, u ovom trenutku to je manje važno i pokušavaju naravno naći mjesto pod svojim suncem. Nedaće s kojima se susreću hrvatski obrtnici su nedaće s kojima se susreće i gospodarstvo cijele Europe. Znamo da smo imali jako dugi 2 godine pandemije koronavirusa, velike enormna povećanja energenata uzrokovane prije svega ratom u Ukrajini, dovelo je situaciju obrtništva u Hrvatskoj kako je praktički gospodarstvo ne samo u Europi nego u cijelom svijetu. Nedavno sam osobno bila na prekrasnom sajmu koji je organiziran gdje su predstavljena obrtnička zanimanja i moram priznati, oduševio me broj škola koje su došle posjetiti. Negdje smo dobili informaciju da je bilo u ta 2 dana preko 5.000 učenika. Velika zainteresiranost je bila. Da, zadnjih par godina imamo pozitivna kretanja upisa u strukovne škole. Kada spominjete sami sajam, Zagrebački obrtnički sajam, 22 strukovne škole, preko 5.000 djece, osnovnoškolaca 7. i 8. razreda je posjetilo taj sajam. Imali su što vidjeti se naši obrtnici koji su izlagali svoje vrste obrta na tom sajmu, ali strukovne škole koje su prezentirali, bio je sajam vrlo dinamičan, vrlo zgodan. I moram vam reći da Hrvatska obrtnička komora od svoje obnoviteljske skupštine skrbi o strukovnom obrazovanju u Republici Hrvatskoj i godinama ukazuje da potrebe tržišta rada ne prati niti obrazovni sustav. To nam se obilo u glavu ne jučer, nego prije par godina kada je ulaskom Hrvatske u Europsku uniju mladima ljudima omogućen puno lakši odlazak na zapad, u zapadne zemlje. I počelo se hrvatsko gospodarstvo susretati sa velikim brojem nedostatka radne snage, ne kvalificirane nego radne snage. I podatak od 125.000 prošle godine izdanih radnih dozvola za strance, bojim se da ove godine će to biti preko 200.000. A na tom tragu ovaj primjer Zagrebačkog sajma, moram reći da se u velikom većini našim županijskim obrtničkim komorama, našim udruženjima pokušava probuditi svijest i zainteresirati djecu već u vrtićkoj i školskoj, niže školskom sustavu, ali svijest roditelja koliko su stvari obrtnička zanimanja važna danas u Hrvatskoj, koliko je potreba na tržištu rada obrtničkim zanimanjima i kako se danas sutra kad se po završetku obrazovanja u strukovnoj školi može lako pronaći prije svega zaposlenje, a u drugom koraku postati svoj neki poduzetnik i sebi, svoje obitelj, svojim zaposlenicima osiguravati egzistenciju kao vlasnik nekog obrta. Nedavno sam čula jedan zaista lijep primjer. Jedna mama je rekla, prije je bila stvar prestiža da dijete mora ići u gimnaziju, a sada kad malo bolje razmislim, bit ću jako sretna ako izabere neko obrtničko zanimanje, jer prije svega plaća je puno bolja.
Pa plaća je puno, gledajte, danas biti obrtnik je posao koji se živi 24 sata. Jedan moj kolega obrtnik kaže, mi obrtnici funkcioniramo 25 sati na dan. Da neko pita pa kako 25 kad imamo 24. Kaže, mi se obrtnici budimo sat ranije od svih ostalih. I uistinu je tako, obrtnički posao je vrlo lijep posao kad izabereš struku, kad nešto stvaraš svojim rukama, kad stvaraš nove vrijednosti sa svojim znanjem, svojim vještinom. Ali to iziskuje svakako puno veći angažman. To nije klasični posao od 8 do 16 ili od 7 do 15, nego nekada se radi i vikendom i nekim blagdanom, nekada se radi i po cijeli dan, ali naravno i primanja to prate. Evo, često mi znaju reći da na jednog dobroga keramičara nekad se mora duže čekati nego neki operativni zahvat. Ja znam neki koji čekaju već 6 mjeseci. Nego neki zahvat u našim hrvatskim bolnicama, operativni zahvat. I to je istinu tako. Danas se stvarno postoje liste čekanja za keramičara, za vodoinstalatera, za električara, parketara, stolara, bilo koje djelatnosti u gospodarstvu, graditelja. Stvarno je rok da biš ga dobio i da sad sam osobno nekakvoj investiciji, stvarno to je danas loto dobiti pravog majstora u pravo vrijeme. A postoje li neka deficitarna zanimanja za koji bi htjeli da se kod djece probudi veći interes? Ono što ste na početku istaknuli, upis u strukovne škole. Samo da se vratimo sekundu na to, mi smo i prošle godine 88% imali upisnih kvota je bilo u prvom ljetnom upisnom roku i što je svakako hrabrujuće. Pozitivno upravo na tragu te majke za svoje dijete koja je prepoznala važnost obrtničkog zanimanja i mogućnosti budućnosti za njihovo dijete. Tako da na tom tragu pitali ste me. Ima li nekakvih deficitarnih? Da, mi možemo reći da u Hrvatskoj su parketari, vodoinstalateri. Sve više manje su deficitarne obrtnička zanimanja jer za njih postoji na tržištu užasno puno potražnje. Naravno imamo zanimanja tradicijskih, umjetničkih koji samo za ljubavi vlasnika tih obrta nam opstaju. Licitari, urari. Evo, nedavno sam bio u Sisku i sam župan mi je saopćio da zadnji urar u gradu Sisku će zatvoriti svoju radnju i mi nećemo imati urari. I mi moramo kao društvo biti odgovorni prema tim ljudima, ali ti ljudi već, možemo reći, stoljećima imaju svoje radnje u samim središtima gradova koji nam, nažalost, zbog velikih trgovačkih centara, zbog nema mogućnosti besplatnog parkiranja njihovih klijenata koji dolaze, ostajemo bez tih radnji. Ostajemo bez srca i duše užih središta grada i ovdje u gradu Zagrebu smo svjedoci kako nam polako ti poslovni prostori ostaju prazni, ali takva je situacija u ostatku Hrvatske. Zato ih trebamo čuvati, trebamo ih njegovati, trebamo ih svakako poticati da jednostavno opstanu, jer vremena u kojima oni sada trenutno stvaraju, žive i egzistiraju su vrlo teško. Evo, mnogi građani, i sami ste rekli, koji nešto obnavljaju ili su kupili svoje stanove, kažu da je zaista lutrija dobiti bilo kojeg radnika, da li trebate soboslikara, da li trebate parketara, vodoinstalatera, bilo šta, ali da su cijene izuzetno visoke. To je zapravo jedna lančana reakcija, jer kada nema puno stručnih ljudi, onda naravno da zaista mogu kreirati svoju cijenu tim više kada su toliko traženi. Gledajte, što to znači visoka cijena majstora? Najviše i najskuplja je cijena kada ti dođe netko iz sive ekonomije izvršiti neku uslugu, a taj čovjek nije kvalificiran, nije sposoban i ne napravi vam taj posao kvalitetno. Vi kada radite u svom stanu kupaonicu, radite vjerojatno u periodu uz narednih 20 godina. Ako vam dođe majstor keramičar s položenim majstorskim ispitom, onda možete očekivati čovjek koji će vam prije svega izdati račun. Možete imati određenu garanciju da vam je čovjek tu uslugu odradio kvalitetno. Ako to primjenjujemo u sivoj ekonomiji, a danas imamo jako puno u Republici Hrvatskoj, i konzumiramo upravo takve koji rade na crno, da daju oglase po raznim portalima, novinama, i koriste usluge koji nisu stručno educirani, koji nisu majstori. To je onda puno skuplje. To ispadne na kraju ta usluga najskuplja što je moguće. Sami ste spomenuli tu sivu ekonomiju. Kako se borite protiv toga? Pa teško. Moram vam reći, prije svega jedan dobra odluka, prije svega Ministarstva financije o mogućnosti otvaranja paušalnog obrta, daje velikoj većini ljudi koji su u sivoj ekonomiji da uđu u nekakvu barem legalnu djelatnost. Ovo je legalna djelatnost. Mi smo i samom ministru financije priopćili naše želje da i naše želje naših paušalnih obrta da te paušalni prag podignemo s 39.000 na 50, s obzirom da su nekakva kretanja u Europi do 85.000 eura za paušalne obrte. I to je jedan vid da je ipak taj čovjek legalista za razliku od onih koji to sve rade na crno. Po nekim našim podacima skoro
do 40% BDP-a Republike Hrvatske ode u sivoj zoni, što svakako nije dobro prije svega za državu. Da. Ali apsolutno takva siva ekonomija nije konkurentna našim legalnim obrtima i naravno ti ljudi rade bez PDV-a, ne uplaćuju državi porezna davanja i svakako nije ni da koristi našim obrtnicima koja je nelegalna konkurencija, ali ni državi koja ne ubire poreze, jer netko je jednom izjavio da se država voli kad se plaćaju porezi. Znači na tom tragu mi imamo često primjer da je naša stopa oporezivanja u Republici Hrvatskoj dosta visoka. Što se tiče sektora ugostiteljstva, među 4 zemlje u Europi smo sa najvišom stopom oporezivanja i to su neke od zadaća i Hrvatske obrtničke komore u kojima u razgovorima sa resornim ministarstvima tih tema se takvim otvoren dijaloge postavljamo. Dotaknut ćemo se vaših odnosa s ministarstvima, ali jeste li uveli vi neke novitete od kad ste preuzeli Obrtničku komoru? Pa mi jesmo uveli neke novitete, prije svega, rekao sam vam, Hrvatska obrtnička komora prošle godine je proslavila 170 godina. Od obnoviteljske skupštine 94. je prošlo 30 godina i to je jedan sustav koji, rekao sam, djeluje na 3 razine. I ono što smo mi kao komora, i što su i prije nas prethodnici koji su bili upravo komore, svakako je snažno zastupanje interesa obrtnika, prije svega u predlaganju, ukazivanju na neke promjene zakona, pravilnika, stvaranja što boljeg poslovnog okruženja za naše članstvo. Ono što smo mi svakako dali si nekakav prije svega naglasak i ono što je svagdje u svijetu prisutno, da obrtnici, to su ljudi koji su majstori, koji su u svojim sredinama priznati, da treba se raditi na njihovom dignitetu, na njihovom dostojanstvu. Mislim da je to zadnjih godina se malo izgubilo u ovom svom šušuru oko nas i vremenima kojima živimo, ali svakako samim ustrojom mi smo bazirali se na rad naših cehovskih, sekcijskih dijelova, znači naših cehova i sekcija, jer smatramo da nam je baš struka ta koja nam može, nama kao upravi ne možemo znati sve. Ali ako imamo 9 cehova i 14 sekcija, proširili smo brojnost tih članova, upravo radimo na osnivanju novih sekcija, gdje smo vidjeli da nam recimo ima potrebe za autostrukom, da napravimo jednu sekciju gdje će se ljudi te branše okupljati, iznositi svoje argumente, probleme, dati ideje, a onda ćemo ih mi artikulirati neke zahtjeve. Da li to prema ministarstvu nekom, da li to prema Vladi Republike Hrvatske, da li to prema lokalnoj, regionalnoj samoupravi, u ovom trenutku manje važno. Kao predsjednik imate jako puno kontakata, naravno, sa obrtnicima. Imaju li neki problemi s kojima vam se obraćaju, a da se ti problemi ponavljaju? Pa to ono što smo već možda se dotakli u razgovoru, to je evidentan veliki nedostatak radne snage. Kazat ću, onda smo mi prošle godine radili jednu analizu u Primorsko-goranskoj županiji iz koje dolazim. Uoči turističke sezone moramo znati da nam turizam skoro nosi 20% BDP-a. Da. I u mjesecu svibnju smo konstatirali da nam u Primorsko-goranskoj županiji, a uoči sezone 1. lipnja nedostaje 4000 radnika u turizmu. Na samom otoku Krku nam je nedostajalo 400 konobara. I to je bio alarm koji nam je dao do znanja da neki čak restorani, neki mali obiteljski hoteli neće čak biti ni otvoreni. Bez obzira na možda to lokaciju, to poziciju, ako imaš ne znam kakvu vilu ili nekakve dvore, ako unutra nemaš osoblje radnika, onda to nema nikakvog efekta, to jest nema rada. To je prije svega nedostatak radne snage. Moramo reći da prije svega je prenormiranost mnogim pravilnicima i zakonima, prenormirana smo država, kojima sigurno male obrtnike koji nemaju ni svoju pravnu službu, to je obrtnik 1, 2 zaposlena, prati sve silne izmjene zakona, pravilnika, prati da se ne pogriješi negdje. I to je onda opet se vraća onaj primjer da i kada na inspektorati izlaze na teren, kada rade svoj posao prije svega, normalno ko će obrtnik koji je registriran, neće sigurno onom njegovom kolegi koji nije registriran radi u sivoj zoni, on nema koga iskontrolirati. Definitivno su i naravno silna inflacija, enormna poskupljenja prije svega energenata, ulaznih svih troškova u nekoliko zadnjih godina dolazi do onog zaključka zašto su neke usluge i neki proizvodi poskupili. Obrtnik je uvijek zadnji u lancu koji je kod formiranja cijene. Tako je taj keramičar. Evo jedan primjer ću vam reći što se tiče direktive Europske unije da nam u sektoru cvjećarstva i frizerstva oporezuju se usluge sa 5%. Znači jedna preporuka Europske unije. Mi još uvijek imamo stopu oporezivanja 25%. To se uvijek prelije na građanina. Naravno. Uvijek je tako. Građani uvijek plaćaju. Što se tiče energije, bio sam osobno kao novi predsjednik na predstavljanju 4. paketa mjera pomoći gospodarstvu i građanstvu.
I sama brojka kada vam kaže 4. mjera paketa pomoći vlade Republike Hrvatske, građanstvo i gospodarstvo, govori vam koliko je ta kriza duga. Znači, 4. mjeru donosimo i mi smo kao Hrvatska obrtnička komora, moramo reći svagdje, mi nismo politički aktivni, ne zastupamo nikom, uvijek sa nas vole reći da smo mi oporba svakoj vlasti ili ukazujemo uvijek nešto mi prigovaramo, ali istinu moramo priznati da je vlada, ova trenutna Andrej Plenković je vlada u povijesti najviše koja je prepoznala potrebe gospodarstva, poglavito u COVID pandemiji. Ovom 4. paketom mjera uspjeli smo zadržati cijene energenata koji su enormno rasli i plina, ali i pomoć građanstvu, pogotovo socijalno najosjetljivijim skupinama, doprinijeli su da taj novac, taj umirovljenik iz Zagreba, iz bilo kojeg drugog grada ili mjesta u Hrvatskoj neće odnijeti u Europu, neće ga potrošiti na skijalištima zapada ili istoka, nego će ga opet ostaviti u Hrvatskoj kod nekog obrtnika. Tako da smo mi ocijenili i paket pomoći direktno gospodarstvu, ali i indirektno kroz pomoć građanstvu. Taj novac će opet ostati u Hrvatskoj i naravno imat će i obrtništvo od toga pomoć. Kakav vam je odnos sa Ministarstvom gospodarstva i ministrom Filipovićem? Pa mogu vam reći vrlo dobar. Vrlo dobar, stvarno imamo jako dobre odnose sa svim resornim ministarstvima s kojima smo bavili neke inicijativne razgovore, dotakli se nekih za nas obrtnike važne teme. Moram vam reći da mi kao, kažem, a nismo politički opcija neka, pa kaže evo dolazi onaj naši. Da. Ministarstvo nas prihvaćaju, slušaju i za sada možemo ocijeniti ne samo sa Ministarstvom gospodarstva koje je naše resorno ministarstvo i na svim razinama, da li to bili pomoćnici ministra, da li bili to ravnatelji, i Ministarstvo rada, i Ministarstvo regionalnog razvoja, i Ministarstvo turizma. Ono što je nama u fokusu obrtništva, odnosi su vrlo korektni i vrlo onako transparentni, što je za svaku pohvalu iz kuta nove uprave Hrvatske obrtničke. Sami ste se dotaknuli radne snage. Znamo da nam sezona, iako je vrijeme takvo da to tak baš ne izgleda po ovoj kiši, ali sezona nam kuca na vrata. Stalno želimo prestići tu rekordnu 2019. godinu, no sve je veći broj, barem u gradu Zagrebu, ali evo čujemo i na obali, ljudi koji su došli izvana i rade poslove jer jednostavno nema ljudi, kako ste i sami rekli, koji bi radili te poslove. Pa kako gledate na ovu sezonu i na sve ono što nas čeka na Jadranu? Rekao sam vam, 125.000 radnih dozvola na ovakvu malu zemlju nije mali broj za prošle godine. Znači, neke projekcije su da ćemo ove godine trebati preko 200.000 radnih dozvola. I svakako to je jedna čista prirodna migracija. Mnogo mladih Hrvatica je otišlo na zapadne zemlje ulaskom u Europsku uniju, pa i mi smo otvorili istočno tržište rada, jer već prije nekoliko godina shvatili smo da ovaj bazen, ajmo ga tako nazvat, balkanski, da li to Sjeverna Makedonija, Srbija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina, nemaju dovoljno više radne snage za naše potrebe, pogotovo u turizmu. I naravno sada dolaze s istoka državljani koji popunjavaju te. Ono što nam govore s terena, što nam govore naše obrtnici, to jesu ljudi, prije svega su kulturološke razlike velike, način života kako žive, ali prije svega taj kontakt sa samim gostom koji dođe je problem. Znači, ali za neke radnje, kao što je pomoćni radnik u kuhinji, kao sobar, tu možemo se pokriti. Sami konobar koji je, kada turist dođe u Hrvatsku, sad više nemamo carinika koji prvi bio kad je ušao u Hrvatsku, prvi kontakt je da li je to recepcioner ili je to konobar u restoranu, to je prvi kontakt našeg gosta s Hrvatskom. I za sada, ukoliko je to jezična barijera, je velik problem. Kažu da je hrvatski dosta kompliciranih teških jezika, vjerojatno ti ljudima koji dolaze predstavlja to veliki problem. Ali ja vjerujem da će se oni morati asimilirati, morat će se uklopiti u zajednicu koliko ovdje ostaje. Ono što neki određeni kolegice i kolege iskazuju određenu zabrinutost, da smo mi praktički bajpas za zapadnu Europu, da oni sad dolaze tu iz Daleki istok, a tu su, primanja su takva kakva jesu, i definitivno nekako bajpas, neka mirna luka, jedan određeni period, pa će se uputiti na zapad da steknu neke vještine možda malo bolje kad se malo klimatiziraju i kada vide kakav je opći način života ovdje. Na tom tragu mi smo u Hrvatskoj obrtničkoj komori osuđujemo. Strani radnik isto važan kao i bilo koji Hrvatski ili bilo koje države Republike Hrvatske. I ovih scena koji smo se nagledali na televizijama, na portalima, u novinama, određeni poslodavci kako se ponašaju prema stranim radnicima, to je svakako za svaku osudu.
Nažalost, neke zemlje propagiraju, točnije, uzet ću primjer Njemačke, koja je pozvala svoje građane da idu u neke druge destinacije, ili ne u Hrvatsku, da smo preskupi. Otvaraju se ta tržišta, evo Crna Gora, pa čak i Albanija, koji nude te neke pakete zajedno sa Turskom, koji su, kada usporedimo, znači smještaj u hotelu bilo gdje u nekom rezortu u Turskoj ili ti u Albaniji i samo da uzmete apartman u Hrvatskoj gdje su sad cijene ponovo porasle, zaista vam se nekako više isplati otići negdje van i s aviokartom. Evo, ja sam gledala aviokarta plus hotel 10 dana u Antaliji me izađe nekih 1900 eura, dok me ovdje apartman za 14 dana izađe 2100. Samo apartman. Pa gledajte, imamo mi pobornike koji će reći da, jeftinije na nekim drugim destinacijama, Hrvatska je skupa. Pa gledajte, Njemci su naši tradicionalni gosti. Mislim, 60-70% Njemaca su nam gosti koji dođu u Republiku Hrvatsku u vrijeme sezone. Da li je za njih skupo? Ne znam što bi trebali hrvatski građani onda reći kada... Za nas je preskupo. Za nas je preskupa. Ali onaj aspekt Hrvatske je prije svega dostupnost. Znači, mi smo autodestinacija. Zadnjih godina se puno ulaže u avioprevoz. Otvorene su mnoge linije. Jedna od ključnih možda segmenata za sve turiste koji dolaze, mi smo iznimno sigurna zemlja. Znači, možemo mi bazirati turizam, ako živimo u Njemačkoj, na Sjevernu Afriku, na Tursku, na neke druge destinacije, ali sigurnost koju u ovom trenutku nudi Hrvatska kao jedna stabilna, sigurna zemlja, mislim da u našem okruženju nema nigdje. Recite mi, Hrvatska obrtnička komora ovako je jedna krovna organizacija za sve obrtnike u Republici Hrvatskoj i zna se da uvijek čuvate leđa svojim obrtnicima, ali zapravo malo toga se zna što vi sami po sebi radite i kakve sve vi organizacije imate. Evo, prije razgovora smo spominjali, imate nagradu Zlatne ruke. Da, Hrvatska obrtnička komora, kako se 1. srpnja 1994. godine bila obnoviteljska skupština Hrvatske obrtničke komore, kada je zgrada Matice hrvatskih obrtnika koja je izgrađena 1939. godine vraćena po uredbi pokojnog predsjednika Franje Tuđmana hrvatskim obrtnicima, onda je krenula obnoviteljska skupština Hrvatske obrtničke komore i cijeli naš sustav je ponovo osnovan na račun onoga što nas je bivši sustav degradirao kao obrtnike, kao zanatlije u vrijeme Jugoslavije, a to moramo reći otvoreno. Nagrada Zlatne ruke su nagrada obrtniku za njegovo životno djelo. Vrlo je jednostavno. Morate biti prepoznat častan obrtnik u svom mjestu, u svom gradu. Morate tvoja matična organizacija predložiti više instanci, to je županijska organizacija i naravno županijska te predlaže Hrvatskoj obrtničkoj komori. Mi imamo komisiju koja čita životopise, poslovna postignuća tih naših kolegica i kolega. Jedno vrijeme sam bio u komisiji pa znam koliko je to nezahvalan posao jer se na razini godine dodjeljuje 3 do 5 zlatnih zlatne ruke. I onda kad dobijete životopise tih ljudi, nekih 15, onda je jako teško odlučiti koje su svi zaslužili. Ali da ne bi bila inflacija, postoji pravilnik i dijelimo do 5, eventualno iznimnim situacijama 7 zlatnih ruku i to na dan Hrvatske obrtničke komore koje će ove godine biti 28.6. na 1.7. nam je i subota i dan kada je Hrvatska primljena u Europsku zajednicu. Ćemo odraditi tu jednu svečanu skupštinu kojom ćemo i naše najzaslužnije obrtnike prirodno nagraditi. Vjerujem da ste... Moram samo dodati da imamo tu na toj našoj samoj akademiji obrtničkoj, naravno biramo i najbolju strukovnu školu, najboljega mentora, profesora i najboljega učenika strukovne škole. Tako da je to onako jedna cjelina obrtništva. Kako izaberete najboljeg učenika? Ministarstvo gospodarstva ima i sustav, znači ovo kad ste rekli naš odnos s Ministarstvom gospodarstva, u tem našem suradnji oni biraju školu, mi kandidiramo mentore, a Ministarstvo gospodarstva Šegrt Hlapić se zove nagrada koju dobio učenik. Evo iskreno pitate me, ne znam po kojim kriterijima biramo, ali mora vjerojatno ta mlada osoba odlaziti na tjecanja, biti uzoran učenik, kolega u razredu, već neke one vrijednosti koje svaki učenik bi trebao imati u nekom obrazovanju, jednom dijelu obrazovanja. Moram vas pitati, vjerujem da ste šetali Zagrebačkom Ilicom i nažalost malo je tužno vidjeti kada pogledamo 10 godina unatrag koliko je zapravo obrtničkih trgovina bilo po toj Ilici. Ja sam razgovarala i sa predsjednikom Zagrebačke obrtničke komore, kaže da fali. Fali jako, jako puno toga. Evo vi ste spomenuli Urara u jednom gradu, ali i ovdje se lagano gase
postolari, urari. To su nekako i zanimanja za koje se bojimo da će izumreti jer nam trebaju. To je činjenica i nekako je to tužno vidjeti u samom srcu metropole, posebno zato što smo navikli da su ti dućani baš tamo. Pa da, evo, u pravu ste, rekao sam u početku, ne samo u gradu Zagrebu, u svim većim gradovima. Susrećemo se s tim velikim problemom, prije svega što nam ta tradicijske umjetničke obrti izumiru. Postoji više razloga, znači nema interesa mladih da završavaju, ukoliko obitelji nema ljubavi, znači ti obrti vam se moraju raditi iz ljubavi prije svega. Da. Tu neke ekonomske računice opravdanosti teško se može naći, ali mi kao društvo nismo osviješteni. Često gledamo ove pametne telefone, satove na rukama, koji su ujedno i mobitel telefone, što god već. I ne znamo da tim potezom praktički smo u jednom muraru. On ne može to sad popraviti, uzeli, ajmo neku ruku reći, posao. Tako isto ono što radimo, što nije dobro, kupujemo cipele, kad ih malo iznosimo, bacimo ih u smeće, kupimo drugo. Samim time ne podržavamo baš upravo to tradicijsko obrtništvo, ali ne razmišljamo ni o ekologiji, to jest zaštiti prirode. Po meni osobno stvaramo dodatno puno smeća, neke stvari koje bi se mogle reciklirati, mogli bi upravo to naši obrtnici izvršiti. Ono što je sad trenutno veliki problem što se tiče obrta u središnjim gradovima su lokali koji su uglavnom ili u državnom ili vlasništvu lokalne samouprave. I taj jedan zakon o zakupu državnog vlasništvu tim ljudima jednostavno ne daje garanciju da poslije isteka njihovog zakupa će oni ostati. Što po nama nije dobro. Znači ako mi smo u nekom lokalu 10-20 godina. Ako uredno plaćamo prema gradu ili prema državi svoje najmove, režije, plaćamo porezi države, smatramo da bi naš obrtnik u tom prostoru trebao imati neki pravo zakupa. A sad vam je situacija da moraju po zakonu raspisati licitaciju, pa ukoliko se neko javi sa višom cijenom najma tog prostora, onda on može prihvatiti tu cijenu višu ili izaći iz tog prostora, što za nama teško jednom postolaru konkurirati jednoj tvrtki kozmetičarskoj, da ne kažem sad kojeg imena, u Zagrebu, ako ona baci oko na taj poslovni prostor i ako želi kandidirati se za najam tog prostora. Ali svakako, rekao sam u uvodu, problem parkirnih mjesta u samim središtima gradova, naplata parkirnih mjesta, sve to vodi da moramo stvarno se zadnji čas posvetiti pažnju tim, baš upravo takvim obrtima. I definitivno Ministarstvo gospodarstva ima jednu nišu gdje se tradicijski obrti sufinanciraju do određenog iznosa, može se aplicirati na bespovratna sredstva i to je smjer u kojem trebamo ići. Trebamo štititi tu vrijednost, jer to nije samo biti obrtnik, kurar ili ne znam, izrađivač kišobrana ili šešira u Zagrebu, nego to je naš vizualni kulturni identitet ovoga grada i Republike Hrvatske u cijelosti. Sami ste spomenuli, evo počet ću od cipela pa ću se dotaknuti i kišobrana zato što je to sve na jednom potezu u Ilici, ali neću nikog reklamirati. Kada pričam, evo, zašto ima jedan prekrasan obrtnik koji radi savršene muške cipele, rekli bi se po narudžbi, ali evo, ja kad pitam, evo, zašto ne kupuješ tamo kod tog gospodina, onda cijena je previsoka. Zašto ne uzimaš ove naše domaće kišobrane, ajme, znaš ti da je to 100 eura. I nekako sve se počelo gledati kroz cijenu. A s druge strane, i sami ste rekli, cipele koje se kupe u, ajmo reći, u ovim velikim dućanima koji to štancaju, pa ti izgledaju onako da je cijena prihvatljiva 40-50 eura, ti zapravo potrošiš 10 puta toliko, jer to ni ne možeš nositi više, nažalost. Od 2-3 puta nisam nikog imenovala, nikome ne može tužiti. Kvaliteta se ne gleda. Imam osjećaj da se nekako izgubila ta želja da kupiš nešto kvalitetno. Pa gledajte, ja osobno imam drugčiji sud u tome. Ako gledate, moje cipele su od jednog našeg postolara iz Ilice i ne smijem uopće reći koliko su stare, ali to je toliko ugodna cipela. Po cijele dane znam biti u odijelu i ovako od sastanka do sastanka i doći kući da te kičma ne boli, da te ne bole noge, onda moraš imati kvalitetnu cipelu. Upravo je to, kvaliteta je zaštitni znak majstora obrtnika. To je uvijek, kada platiš više, u stvari prođe jeftinije. Da. Ako možeš se shvatiti što želim reći, ako kupiš kvalitetno odijelo kod našeg krojača, to je sve sigurno kvalitetnije šivano rukom odijelo nego, ajmo reći, neki uvoz sa Bliskog ili Daljeg istoka. Tako i sa našim cipelama, da li je to iz bilo koje druge države, tako i sa našim cipelama, tako i sa kišobranima. Oni su u stvari garancija kvalitete, ništa drugo. Ta kvaliteta ima neku svoju cijenu,
ali ja vjerujem da ko se odluči, to sve ja znam da neki ljudi će sad reći mi nemamo mogućnost financijsku se priuštiti. Svjesni smo i toga, ali definitivno je garancija da ne možeš nositi dugi niz godina cipele i da ni nećeš baciti u smeće nakon jednog proljeća ili nakon jedne jeseni. Imate li kakve subvencije ili stipendije koje vaša obrtnička komora daje? Mi smo do 2013. možda vas lažem pa 2014. imali u našem sustavu dodjele stipendija za obrtnička zanimanja. Onda jednom uredbom našega nepopularnog ministra za obrta, neću ga imenovati, onda će se prepoznati ako gleda, je to ukinuo i rekao da će to davati Ministarstvo obrta onda. Čim ste rekli godinu, znam koji je ministar. Odlično. I Ministarstvo gospodarstva daje stipendije. Ove godine smo malo imali problema, imali ministarstvo koje dodjeljuje stipendije zbog nekakvih određenih problema na razini Europskog socijalnog fonda, otkud se novci povlače. I u razgovoru to nam je prvo bilo. Kad smo došli, nova uprava Hrvatske obrtničke komore, stipendije za obrtnička zanimanja jako su nam važna. Razgovor sa ministarstvom je obećano da na jesen u novi upisni rok krećemo sa stipendijama za obrtnička zanimanja, jer to nam je bilo jedan i poziv djeci, poziv roditeljima, da im osiguravanjem stipendije olakšavamo njihovo školovanje, olakšavamo roditeljima njihovo školovanje, ali u toj niši se i u prošlim godinama našla i naknada mentorima, a to je vrlo važno da naši obrtnici koji imaju licencirane radionice za primanje naučnika imaju naknadu neko za davanje svog znanja mlađim naraštajima i to vrijeme koje su utrošili da bi uopće njih školovali u praktičnom dijelu nastave. I naravno to je bila jedna jako zgodna za naše obrtnike da im se subvencionirao bespovratno davali sredstva i za utrošak materijala koji su potrošili. Pa evo, kad smo već kod postolara, ukoliko neko pisao, pa dijete nešto učilo raditi neke cipele, taj materijal se mogao prikazati kao trošak i dobiti, refundirati se sredstva iz Ministarstva gospodarstva. Ove godine propustili smo to, nije dobro, jer neki roditelji iz svog socijalnog statusa uđu u obrtničko dijete radi lakše školovanja, ali ja vjerujem da će sad ovi malo pročišćeni nekakvim stvarima će stipendije na jesen krenuti, da definitivno pozvat ćemo djecu. Evo i sad su od Zagrebačkog obrtničkog sajma i promocije strukovnih škola i obrtničkih zanimanja. Radimo na svim nivoima po Hrvatskoj to i mogu vam reći s ovog mjesta, mislim da smo jedina ovakva institucija, organizacija, uz dužno poštovanje prema svim ostalima, koji već dugi niz godina bavimo se obrazovanjem za obrtnike, za gospodarstvo, za poduzetništvo. S jednom profesoricom sam razgovarala upravo na obrtničkom sajmu koja mi je rekla da se boji pomalo da zapravo kad vidi koji je broj djece upisan u školu proteklih godina, to moram isto naglasiti, da se boji da zapravo uskoro neće uopće imati što ona raditi ako se nastavi ovo, ali da je ta 2 dana koja su bila na Velesajmu daju nekakvu nadu i nekakvu pozitivu s obzirom da je zainteresiranost, jer rekla nevjerovatno je koliko je tih učenika došlo do našeg štanda da pitaju kad bi ja onda mogao početi raditi, koliko mi treba da završim školu, želim biti neovisan. To je nekakva poruka koja se slala da obrtničko zanimanje nekako daje neovisnost mladima već u ranim godinama. Da, rekao sam vam u početku da obrtnici jako puno moraju raditi da bi stekli neku egzistenciju. Od danas od obrta, od posla i zaposlenici u obrtu može se jako živjeti, mogu reći čak i bolje od državnih službenika i namještenika, iako nekad bilo ovdje raditi u općinu, u gradu, ovdje u ministarstvo. A tamo su rekli da se ne radi? Da, tamo se ne radi, ali nisu ni primanja prigodna da biš mogao egzistirati i uopće živjeti normalno. A ovdje radiš, ali barem kad radiš onda znaš da si zaradio neke pristojne novce, neku pristojnu plaću i da možeš potrošiti. To je važno da dižemo potrošačku moć naših građana, ali definitivno, rekao sam vam i prošle godine, kvota upisa u prvom upisnom roku nam je da probudila optimizam i ja vjerujem s obzirom na svi živimo u gradovima i vjerojatno znamo neke poslovno uspješne obrtnike, poduzetnike i možemo vidjeti primjer kako se uopće gradila njihova karijera i kako su ljudi uspješni. Mjerama samozapošljavanja, Zavoda za zapošljavanje, smo razgovarali s njima, mjere koje daju mladim ljudima da krenu. Ja sam krenuo prije 20 godina pa nisam u tu mogućnost dobiti od zavoda neku pomoć da krenemo u svoj posao. Definitivno ljudima je lakše omogućava da krenu u svijet obrtništva. I naravno, ono što su nam rekli, 70%
tih obrta, poslovnih subjekata opstaje, što je opet zadovoljavajuće da ti ljudi su ipak pronašli nišu, opstali su, vjerojatno u fazi prilagodbe su se snašli i danas egzistiraju na ovom vrlo zahtjevnom tržištu, pogotovo ulaskom u eurozonu. Kakvi su vam planovi do kraja godine? Mene ili komore? Komore? Pa mi imamo aktivnosti... Vi ste na čelu, pa onda vas. Šalim se. Mi imamo svoj plan rada. Kažem vam, mi se puno bavimo edukacijama, organiziranjem seminara za naše članstvo. Sve se mijenja, živimo u jednom vrlo brzom životnom ciklusu. Edukacije su praktički nužne da bimo se educirali, da bi bili spremni na svim onim izazovima i naravno radimo strukovne kongrese u onim smjerovima koje nam zahtijeva, da li je to sektor turizma, da li je to građevine, prijevoza, trgovine. Radimo stručne skupove na kojima okupljamo članove i naravno u našem planu je tri međunarodna sajma i ja mislim 15 regionalnih sajmova u kojima smo potporna organizacija za organiziranje sajmova i da jednostavno kroz te sajmove, kažemo, nije internet preuzeo sve. Na tim sajmovima naši obrtnici izlažu, uspostavljaju poslovne kontakte, izmjenjuju ideje sa... Prodaju li oni na stranicama? Pa da, moram reći da je jako veliki dio obrtnika proizvođačkih djelatnosti, ali i uslužnih. Definitivno pratimo to vrijeme zelene i digitalne tranzicije, kako to kažemo. Je li tu korona možda učinila svoje? Apsolutno je korona. Ona lockdown nas je sve okrenuo da se moramo. Mi smo imali u našem sustavu poražavajuće brojke koliko ljudi koristi mailove. Ali evo danas bez maila ne možeš jednostavno komunicirati, poslovati i definitivno internet platforme svakako su niša u kojem se jedan dio obrtništva pronalazi. I za kraj poruka svim budućim vašim školarcima koji se odluče upravo za obrtnička zanimanja. A gledajte, obrtništvo je, ne možemo bježati, jedna vrlo odgovorna pozicija. Ja često volim reći da obrtnici zajedno sa lokalnom samoupravom i regionalnom stvaraju nove vrijednosti i doprinose razvoju svoga kraja. To vam dovoljno govori da svojim radom osiguravate egzistenciju prije svega sebi, svojim zaposlenicima, ali doprinosite razvoju svoje države u konačnici. Vrlo je zahtjevno biti obrtnik, nije, rekao sam, radiš nekada po cijeli dan, ali plodovi rada koje obereš svojim rukama ne može vam niko drugčije osigurati. Ono što stvoriš sam svojim vlastitim rukama, ono što zaradiš za sebe, svoju obitelj, nema cijene. To je najveća vrijednost obrtništva, da opstaješ i sam sebi u stvari polažeš račune koliko si uspješan. Hvala vam puno na gostovanju i puno sreće u daljem radu. Hvala i vama na pozivu.